suvišno je pričat sam o sebi i ispada da je to hvala ili nešto, ali pregrmio sam naš domovinski rat u Republici Hrvatskoj kao Bošnjak i tada. Nije mi žao što sam bio jedan dio karike te u lancu gdje je Hrvatska dobila svoj suverenitet i neovisnost. Početkom rata pristupio sam specijalnim jedinicama policije, elitnoj jedinici Alfe Zagreb, gdje sam obnašao dužnost komandira ili zapovjednika desetine, kasnije i zapovjednika voda. Sve do konca rata, kad je završio, odlazim iz specijalne jedinice u policijsku postaju Veliku Goricu, s obzirom da sam cijeli svoj život radio u MUP-u. U policiji nastavio sam svoj rad, tako da sam sve do 1999. na 2000. radio, kada sam umirovljen i sada živim i uživam u svojoj mirovini u gradu Velikoj Gorici, gdje posjedujem svoju obiteljsku kuću sa svojom djecom i ženom. S obzirom da je 25.000 Bošnjaka učestvovalo u Domovinskom ratu u Republici Hrvatskoj, od toga je 1187 položilo svoje živote za suverenitet i neovisnost Republike Hrvatske. Još imamo negdje 80 se potražuje, ali nadamo se u kraćem roku ili dužem da će se i pronaći ta tijela koja se vode nestalima. Nekoliko stotina ranjeni od 1. do 10. kategorije. Što se tiče Republike Hrvatske, ja osobno mogu biti zadovoljan sa svojom, kako sam umirovljen, i sadašnjim životom i odnosu Hrvatske prema Bošnjacima. Međutim, da je moglo bolje, moglo je bolje. S obzirom na ove žrtve, koliko sam pomenuo, brojke i učešće u Domovinskom ratu, slobodan sam izjaviti da imamo samo jednog generala gdje zaslužujemo jako više, a imamo školovanog kadra koji se mogao odraziti i unaprijediti da bi Bošnjaci dobili ono svoje što su dali Republici Hrvatskoj. Pa evo, unazad 5 godina svaku godinu organiziramo iftar za branitelje. Odaziv je jako dobar, što me iznimno veseli. Zajedno sa koordinacijom Bošnjaci zajedno i Udruga Bošnjaka veterana Domovinskog rata financiramo današnji iftar kao i prethodne. Jako me veseli, sastajemo se mi više puta, ali ovakvi događaji me jako vesele iz razloga što u Republici Hrvatskoj možemo obavljati svoje i vjerske i sve bošnjačke običaje koje naši branitelji njeguju i dan danas bez razlike što se nalaze u Republici Hrvatskoj. Jako me boli situacija između dvije države, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koja datira od negdje sredine rata, kad je izbio rat u Bosni i Hercegovini, kada se došlo do nesuglasica između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, gdje je i podleglo, nekoliko žrtava je podleglo od strane bošnjačke strane i od strane hrvatske strane. Međutim, to je najvjerojatnije nametnuto politički ili kako već, ne znam ni sam. Međutim, Bošnjaci iz Bosne i su uvijek datirali i težili ka Hrvatskoj od prošlog stoljeća pa nadalje. Tako da situacija sad je malo bolja, međutim još treba raditi na tome. Što se tiče politike, mora se sjesti i dogovoriti neke stvari da bi to funkcioniralo
kako i dolikuje našem narodu u Hrvatskoj, tako i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Gledajte, ja sam se iznenadio kad sam pročitao i vidio na TV postajama neke stvari, kao na primjer da Hrvati idu na obilježavanje 9. januara, Dan Republike Srpske u Banja Luku. To me jako teško pogodilo. Iz razloga što sam ja branio Republiku Hrvatsku, a Hrvati to vraćaju na drugačiji način i izdaju, tako reći, bošnjački svijet. To mi se nije svidjelo nikako, ne mogu to preboliti ni danas. Međutim, mi smo protiv istog neprijatelja ratovali cijeli rat i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Tako da najveća stvar je tu politika. Politika koja se vodi, ne znam ni sam, ja ne bi ulazio u to, ne bavim se previše tim političkim pitanjima. Međutim, ima načina, treba sjesti i dogovoriti se, treba sjesti. Znači, vlada Federacije Bosne i Hercegovine, vlada Republike Hrvatske, puno stvari ima koje se mogu riješiti na nivou vlada. To ne mogu riješiti pojedinci, niti branitelji, niti bilo tko drugi. Pa gledajte, današnja situacija u Bosni i Hercegovini nije sjajna, moramo to priznati. I sami vidite šta se radi sa Republikom Srpskom, da oni donose svoje zakone, međutim to je kršenje Ustava Republike Bosne i Hercegovine. Ja ne znam da li to postoji nigde, ovo je presedan, da bi jedan manji entitet, da bi donosio svoje zakone i vladao se s njima po njihovim zakonima u Bosni i Hercegovini, gdje je Ustavom zagarantirano sva prava sva tri naroda, to je Bošnjaka, Hrvata i Srba. Ne slažem se sa današnjom politikom, međutim, optimista sam da neće doći do nekih velikih sukoba. Nadam se da će se to na vrijeme suzbiti i da će ipak Ustav Republike Bosne i Hercegovine profunkcionirati i u manjem entitetu u Bosni i Hercegovini. Poručio bi Bošnjacima u Bosni i Hercegovini da budu strpljivi i smireni i da ne idu glavom kroz zid. Mislim da će se ovo riješiti na političkoj razini. Da se razumijemo, rata više niko ne želi, niti je potreban rat bilo gdje na kojim prostorima. Sami vidite šta se radi u cijelom svijetu. Sve ide ka, recimo, Trećem svjetskom ratu, ne do Bog, ali nikad se ne zna šta može biti. Zato poručujem svima da malo razbistre svoje glave i da donose odluke kakve ljudi koji žive na području Bosne i Hercegovine i u drugim dijelovima budu zadovoljni i budu smireni, da ne bude tenzija, napetosti, očekivanja rata ili bilo kakvih sukoba, a mislim da to niko ni ne želi, ni s jedne strane. Izuzeci koji ima neki manji broj ne mogu pokvariti odnose između tri naroda koji su već, rane su već malo pootišle i zarasle, već je 30 godina prošlo, tako da ne bi bilo dobro da dođe ponovno do nekih bilo kakvih sukoba.